Vaš klub pokreće inicijativu vezano za plin, nekako vam jasno o čemu se tu radi? Pa je, evo, jučer smo pokrenuli inicijativu, odnosno interpelaciju o radu Vlade Republike Hrvatske, gdje moramo prikupiti 16 potpisa saborskih zastupnika, vjerujem da će imati više nego dovoljno, kojom želimo naložiti Vladi Republike Hrvatske da se uvede zabrana izvoza sirove nafte i plina koji se crpi na području Republike Hrvatske, odnosno da se uvede moratorij na izvoz nafte i plina koji se crpi na području Republike Hrvatske. Naime, sukladno postojećim zakonima, Zakonu o energiji i Zakonu o tržištu plina, Vlada Republike Hrvatske i resorno ministarstvo imaju pravo intervenirati u tržište plina u situaciji kada dolazi do poremećaja tržišta, to je, što je definitivno sada slučaj, i smatramo da mora Vlada intervenirati i zabraniti izvoz plina i sirove nafte koji se crpi na području Hrvatske. Naime, po postojećim podacima, oko 25% cjelokupne potrošnje plina u Republici Hrvatskoj se može podmiriti iz vlastitih crpilišta, time bi se podmirila prvenstveno potrošnja zaštićenih potrošača. Tu prvenstveno mislimo na kućanstva, na mala i srednja poduzeća i na socijalne ustanove, što je jako bitno uoči na dolazeće zime. Naime, mi moramo tu provoditi jednu suverenu politiku, moramo gledati interes vlastite države i vlastitih potrošača. Ovakvim potezom bi prvenstveno zaštitili krajnje potrošače, naše sugrađane, uoči na dolazeće zime. Ono što je jako bitno, taj plin koji dolazi iz vlastitih crpilišta, prvenstveno s područja Slavonije i Sisačko-moslavačke županije, te dijelom iz Jadrana, bi bio drastično jeftiniji od uvoznog plina, jer kao prvo u cijenu plina se uračunava skladištenje plina, transport plina i naravno trgovačka marža. U ovom slučaju bi velik dio toga uspjeli izbjeći i na taj način bi naši građani prebrodili ovu zimu koja definitivno neće biti lagana za sve nas. Mislite li da će zaista vaša inicijativa pomoći? Pa ja čak mislim da bi vladajući mogli prihvatiti ovu inicijativu, ali ovo je uistinu od interesa cjelokupnog hrvatskog naroda i hrvatskih građana. Ovo je uistinu inicijativa jedne suverene politike gdje u situaciji krize moramo gledati prvenstveno svoj interes. Znači, svaka država se u kriznim situacijama okreće svojim građanima i svojim vlastnim interesima. Hvala Bogu, imamo dovoljno vlastnih resursa što se tiče prirodnog plina i nafte da možemo pokriti one osnovne i najranjivije skupine našeg društva, prvenstveno mislim na kućanstva, mala i srednja poduzeća i definitivno očekujemo da ćemo dobiti velik broj potpisa za ovu inicijativu, ali i da bi vladajući mogli uvažiti ovo, jer ovo je uistinu od interesa svih građana Republike Hrvatske. Ministar Filipović ima sastanak s predsjednicima MOL-a, Vlada traži smjenu cijele uprave INA-e. Što ako to Mađari odbiju, hoće li to zaoštiti odnose? Pa ja mislim da bi Mađari vrlo lako mogli prihvatiti to, jer definitivno tko će dozvoliti, pogotovo kad se radi o MOL-u koji je vanjski partner, strani partner, ujedno možemo reći i većinski partner INA-e i suvlasnik, neće nitko dozvoliti da ga netko pljačke, naravno da će tražiti i prihvatiti vjerojatno ovu inicijativu, što smatram da je dobro, to je najmanje što u ovom trenutku trebamo napraviti, a to je smijeniti cjelokupnu upravu INA-e i što je jako bitno promijeniti upravljačku strukturu u samoj INA-e. A nisam to trebali već napraviti, kako sad pa okej, okay, evo očekujemo 2-3 dana ni tamo ni vamo neće se ništa drastično promijeniti, radi se naravno o privatnoj tvrtci MOL-u koja može odlučivati na koji način će djelovati, ali vjerujem da neće dozvoliti. Ali vjerujem da neće dozvoliti da se ovakve slične situacije dalje ponavljaju, jer pljačka INA je ujedno i pljačka i većinskog partnera MOL-a, naime oni su suvlasnici INA-e. To je definitivno sramota, to samo pokazuje da su to ljudi koji nemaju obraza, koji nemaju savjesti i nisu odgovorni prema poslu koje obnašaju. Moramo znati da ti članovi uprave imaju astronomske menadžerske ugovore, da su postavljeni od Vlade Republike Hrvatske i da odgovaraju prvenstveno hrvatskim građanima. Moramo imati uvijek na umu da je tu INA stvarao hrvatski narod zadnjih 50 godina. Znači, ta INA nije njihova otačbina, njihova djedovina, nisu je naslijedili od svoga oca, nego su dobili na upravljanje od aktualne političke vlasti. I ovo je sramotno da nemaju ni malo savjesti i poslovne i moralne odgovornosti prema poslu kojeg obavljaju i definitivno su već davnih dana trebali dati ostavku. Govorilo je to nešto o Vladi koja ih je postavila?
Pa to samo još nam potvrđuje da... Mislim, na trenutno ne žele jel da te ostavke, nego se sad do... Samo... problema sa smjenom. Pa to samo potvrđuje, znači da kao prvo Andrej Plenković i njegova vlada biraju i kadroviraju loše ljude, nestručne ljude koji očigledno dozvoljavaju ovakve propuste u iznosima od oko milijardu kuna u jednoj tvrtci, s druge strane ljude koji, kada se radi o njihovoj vlastitoj stolici, ne žele dati ostavku. To samo pokazuje da ti ljudi u realnom sektoru bez političke zaštite nikad ne bi uspjeli, niti bi bili uspješni u vođenju bilo kakvog poduzeća, a kad bi se ovako ponašali. A možda i u pitanju otpremnine, ne bi li onda i u tome smjeru trebala ići neka saborska inicijativa da se mijenja zakon, da onaj ko se bavi prljavim poslom zapravo nema pravo na otpremninu, kako ako da ostavku, tako i ako se smijeni. Pa mislim da u svakom ugovoru menadžerskom ima točno definirano na koji način se može dobiti otpremnina, u kojem iznosu, neka su one više, nekad manje, no ako se radi o vanrednom otkazu, kao što bi bilo u ovom slučaju, zbog velikih propusta u poslovanju, u tom slučaju mislim da čak po postojećim ugovorima nikakve otpremnine nisu moguće. Bar je tako u masi trgovačkih društva na lokalnim razinama, sad evo, nisam upoznat sa ugovorima samih menadžera u INA-i, ali to samo pokazuje da cjelokupna upravljačka struktura INA-e se definitivno mora promijeniti, ne samo INA-e nego i niz drugih tvrtki u državnom vlasništvu, jer ovo što se danas događa u INA-i, vrlo vjerojatno imamo slične situacije u drugim trgovačkim društvima u vlasništvu države, samo još uvijek nisu isplivale na vidjelo i zbog toga ćemo isto evo zatražiti sigurno tijekom ove jeseni izmjene kaznenog zakona i za one koji se ogriješe i pljačkaju državnu imovinu da se može uvesti doživotna kazna zatvora. Takvi ljudi zaslužuju biti za rešetaka cijeli život, za primjer ostalima. Jer ove situacije će se nažalost ponavljati, vjerujte mi, već sljedeći mjesec ćemo imati novu aferu i nama se te afere iz mjeseca u mjesec ponavljaju. Već aferu Dragana Kovačevića smo i zaboravili, došla je nova afera. Znači sve su to afere o stotinama i milijardama kuna. Kada ti ljudi, a danas su svi oni na slobodi, i vrani se slobode završe 50 godina iza rešetaka ili doživotno, onda će se napokon netko pameniti i raditi svoj posao kako spada. Stavimo malo sa strane Hrvatsku i Hrvatska prljava posla i naše članove uprave. Što je sa članovima uprave većinskog vlasnika? Je li moguće da Mađari nisu ništa znali prije? Ne, definitivno da i oni snose tu svoju odgovornost, ali tu očekujemo naravno reakciju MOL-a. Jer je nemoguće da nitko, ama baš nitko nije ništa primijetio kada se ovakvoj pljački radi. Tako da po meni bi cjelokupna uprava, kako predstavnici hrvatske strane, tako i mađarske, trebali biti smijenjena i biti postavljeni novi ljudi.